U ponedeljak u Hrvatskoj počinje popis stanovništva koji se sastoji od dvije faze. Prva faza od 13. do 26. rujna podrazumijeva samo popisivanje, to jest građani se mogu sami upisati putem sustava e-građanin. Čekat ću popisivače, moja kćer je jedna od njih. Znači nećete koristiti ovaj e-građanin? Pa ne, ne. Ja ću se samo upisati putem sustava e-građanin. Građani će u prvoj fazi samopopisivanja moći samostalno popisati sebe i članove svog kućanstva. Apeliram na ljude da pristupe e-građaninu sustavu, da što više z njih se popiše i svoje članove uže obitelji pa i šire kroz elektronički sustav, da manje njih onda bude moralo koristiti popisivače koji startaju od kraja ovoga mjeseca. U drugoj fazi popisa, to jest terenskog popisivanja, od 27. rujna do 17. listopada na teren izlaze popisivači, njih nešto manje od 8000. Koji će putem osobnog intervjua sa stanovništvom i s pomoću elektroničkih uređaja popisati sve popisne jedinice koje se nisu samostalno popisale. Popisivači za posao nisu trebali predočiti COVID potvrdu. Naši popisivači, naravno da mi ne smijemo znati da li oni imaju COVID potvrde, da li su cijepljeni, ali prema našim saznanjima oni su, ima dosta cijepljenih popisivača, međutim i ko je cijepljen i ko nije cijepljen dužan je pridržavati se svih mjera, oni će svi imati maske, dezinficijense. Mi smo svakako njima preporučili da pokušaju u toj drugoj fazi što više popisivanja obaviti možda ispred kuće. Građani su oko toga podijeljenih mišljenja. Ni da ima, ni da nema, jer sam ja sama i ne bi pustila više nikog. Teško je to odgovoriti, ali bilo bi normalno da osoba ima koliko to odnosi. Za rješavanje upisnog upitnika bit će dovoljno 20 minuta. Popisni upitnik sadrži identifikacijske podatke, tri pitanja koja se odnose na kućanstvo, 20 pitanja o stanu i na kraju 38 pitanja za svaku osobu. Ukoliko bude potrebno, popisivanje stanovništva će se produžiti do 29. listopada.